Mozaik, prije podnevni program Radija Crne Gore. Poštovani slušaoci, vi ste i dalje na frekvencijama povjerenja i dobrog raspoloženja. Izvođenjem opere Industriale u Riječkoj Luci u subotu je u Rijeci zvanično počela godina Evropske prijestolnice kulture. Pred više hiljada gledalaca, koji su sami sudjelovali u izvedbi, nastupio je veliki broj muzičara koji su svirali kako na klasičnim instrumentima, tako i u pratnji brusilica, čekića i drugih alata. U velikom finalu opere ansambl je odsvirao 11-minutnu verziju čuvene italijanske partizanske pjesme Bella Ciao, a potom je uslijedio Vatromet. Tokom čitavog događaja na ekranu su se smjenjivale poruke tolerancija, različitost, antifašizam, mir, umjetnost, Europa, kultura. Rijeka je tako uvrštena na popis 60 evropskih gradova koji su tu titulu nosili do sada poput Dublina, Liverpoola, Atine, Rotterdama, Genove i mnogih drugih. Uz čestitke za takvu titulu prenosimo dio atmosfere. Dakle, dio verzije čuvene italijanske pjesme Bella Ciao u pratnji brusilica, čekića i drugih alata. U Rijeci je bilo veselo od jutra. Tokom dana je na 30 lokacija organizovano 70 programa u kojima je učestvovalo oko 500 izvođača. Tako su održani brojni performansi, razni koncerti i DJ nastupi. Ministarka kulture Nina Obuljen Koržinek u Rijeci otvorili konferenciju Savjet ministara kultura jugoistočne Europe, jačanje kulture za održivi razvoj. Rijeka kao Evropska prijestolnica kulture 2020. poklapa se sa predsjedavanjem Hrvatske Evropskoj uniji u prvoj polovini ove godine. Čujmo šta je između ostalog izjavila. Još od 1985. godine, kad je pokrenuta ideja Evropske prijestolnice kulture, ovaj projekt u svoje središte stavlja predstavljanje bogatstva specifičnosti europskih kultura. Gradovi koji ponesu taj prestižni naslov svjedoče na koje sve načine kultura i umjetnost mogu staviti u funkciju transformacije i razvoja i kako ulaganje u kreativne kapacitete i kulturnu infrastrukturu doprinose ukupnom, društvenom i gospodarskom razvoju nekog grada ili regije. Projekt Evropske prijestolnice kulture nadilazi lokalne i regionalne okvire. On uključuje brojne dionike i obraća se svim slojevima društva, pri čemu kultura postaje impuls za poticanje razgovora, povezivanja i suradnji, te otvara nove razvojne mogućnosti koje se temelje na kulturnom kapitalu i kreativnoj energiji. Istaknula bih kako ovaj projekt produkcijski nadilazi bilo koji drugi projekt do sada realiziran u hrvatskoj kulturi. Narodnom kazalištu Ivan Plemeniti Zajci u zbor Riječke opere i Riječki simfonijski orkestar i operske umjetnike titulu Evropske prijestolnice kulture u svečanom programu uručila je potpredsjednica Evropske komisije za demokratiju i demografiju Dubravka Šuica. U 35 godina postojanja naziv Evropske prijestolnice kulture dodijeljen je u više od 60 različitih gradova širom Europe i gotovo svaki od njih danas je svjedok pozitivnog utjecaja koji ovaj naslov nosi.
od poticaja gradskoj ekonomiji do osjećaja pripadnosti zajedničkom kulturnom području, od obnove urbanih središta, poticanja kreativnosti i novih ideja do međunarodnog priznanja. Europa i Europska unija ne tiču se samo trgovine, regulacija i donošenja političkih odluka. Europska unija su kultura i vrijednosti što mi kao Evropljani jesmo i što želimo biti. Iznimno me veseli što Hrvatska samo 7 godina nakon ulaska u Europsku uniju 2013. ima Europsku prijestolnicu kulture u Rijeci. Bogatom kulturnom povijesti, ali i ambicioznim programom za godinu, grad Rijeka pokazuje da Hrvatska nije samo članica Europske unije, već je prisutna i u našem zajedničkom europskom kulturnom prostoru. U trenutku kad neki vjeruju da se identitet sastoji samo od jednog jedinog elementa, moramo ojačati osjećaj europskog identiteta koji obogaćuje lokalnu, regionalnu i nacionalnu komponentu našeg identiteta. Riječki moto Luka raznolikosti upotpunjuje često korišteni slogan Europske unije Ujedinjeni u različitosti. 2020. godina bit će uzbudljiva za Rijeku i Europu. Ujedinimo se u luci raznolikosti. U 2020. godini, kada Hrvatska predsjedava Europskoj uniji, najveća pomorska luka Rijeka je sjedište nacionalnog i europskog kulturnog programa, shodno gradu koji je ove godine ponio titulu Europske prijestolnice kulture. Europska prijestolnica kulture je, da podsjetimo, projekat koji od 1985. godine dodjeljuje Europska komisija u takmičenju gradova koji moraju dokazati da kulturu vide kao važno područje razvoja i preobražaja. To je shvatio i gradonačelnik Vojko Obersnel sa svojim timom, kaže da je izuzetno ponosan na svoj grad, navodeći da je ovakva titula bila velika obaveza, ali i čast. Pripremite se, uplovljavamo. Putovanje je velika pustolovina, a destinacija je luka različitosti. Mjesto putovanja nije izabrano slučajno. Rijeka već ima svoju priču, povijest koja ju je izgradila i mijenjala, identitet koji je toliko raznolik da je ponekad neuhvativ, mentalitet kojem uvijek tražimo bolje i više. Stavove koji ne dopuštaju da drugačiji budu manje vrijedni. Sve to okupili smo u našem programu koji nudimo za putovanje u doživljaje u 366 dana koji su pred nama. Luka različitosti bit će intrigantno sjecište projekata, ideja, umjetnika i kreativaca. A teme koje ih povezuju i teme koje nas povezuju bit će voda, rad i migracije. I sada već znamo, tih godinu dana bit će premalo da napravimo sve što želimo pokazati Europi i svijetu. Od malih kvartovskih festivala do umjetničkih projekata koji dopiru do tisuće i tisuće gledatelja. Jer luka različitosti je tu da ostane, da ostavi trag i promjenu, da ostavi nasljeđe. I zato gradimo novi kvart kulture i nove muzeje. Zato gradimo dječju kuću, zato uključujemo sve građane i stvaramo znanja za nove generacije. Podsjećamo, Rijeka je ujedno i prvi hrvatski grad koji nosi taj naslov Europska prijestolnica kulture. To je ugledna titula i veliki projekat koji uključuje, čuli ste, obnovu iz grada kulture i bogat kulturni program tokom cijele godine. Voditeljica Tanja Šimić i urednica Hrtovog projekta Jelena Milošević kažu da je to dosta složen projekat koji je i Hrvatski radio i Televizija Hrvatske na sva tri programa uredila i prate to na više nivoa.
Čujte kako to ozbiljno shvataju i medijski poslenici u okviru Luke različitosti. Pratimo kroz naše sporovozne emisije, kroz dokumentarne emisije, kroz povijesne činjenice, kroz njene arhitektonske značajke, kroz industriju koja je vrlo bitna, kroz rock'n'roll i glazbu koja je jedna od bitnih značajki Rijeke. Obzirom da je to složen projekt, koja obuhvaća i kulturna zbivanja i manifestacije i neke intervencije u gradu, u prostore, u prenamjerne prostora. Te su cijeli projekt je počeo davno da bi bio spreman za 2020. godinu. I mi smo zapravo sve to popratili na način da je, na primjer, Jelena Jindra, kolegica iz redakcije kulture, snimila niz emisija koje će gledateljima objasniti što je Europska prijestolnica kulture, manifestacije koje je pokrenula Melina Merkuri, poznata grčka glumica koja je ujedno bila i ministrica kulture nekad davno i pokrenula ovaj projekt 85. godine. Svake godine su dva evropska grada prestolnice kulture, dobivaju novci iz evropskih fondova i nekako je cilj da se ožive gradovi, da se revitaliziraju, da se pokrene jedan novi život u gradu, pa tako i u Rijeci se događaju neke promjene koje ćemo mi pratiti. Zamislili smo vrlo jednostavan format koji je sastavljen od niza reportaža i priloga koji je zapravo još jedan ekran u kojem se zrcali zapravo prestolnica kulture. To su polusatne emisije u kojima razgovaramo, pokazujemo što se htjelo, što se smislilo, što se napravilo, razgovaramo sa Riječanima, ne samo Riječanima, naime cijela regija sudjeluje u programu EPK, prestolnice kulture. Ljudi nam predstavljaju sebe i svoje i to je zapravo najveća draž. Stvar je svijesti, ne samo infrastrukture, ne samo komunalnih zapravo zahvata. Naravno, divno je vidjeti da se nešto opredmetilo na taj način, da je grad dobio lijepo lice. Ali je još važnije zapravo da se ljudi razvesele i budu ponosni na to i sudjeluju, nauče što šta. Eto, nastojali smo, dragi naši, da vam prenesemo dio atmosfere iz Narodnog pozorišta u Rijeci, kao i sa Riječkih ulica i Riječke luke, gdje je pripremljen zaista veličanstven program, ali čuli smo kako su se za ovaj projekat pripremali i novinari i urednici u HRT-u. Na redu je i Moj grad, Nova riječka himna superbenda Rival. Naime, na svečanom predstavljanju kulturno-umjetničkog programa Rijeke Evropske prijestolnice kulture izvedena je nova pjesma Moj grad, riječkog benda Rival, sastavljen je od 20 protagonista riječke rock scene, čuvene, znate. Rival ponovo se okupio nakon 22 godine, čime između ostalog potvrdio status superbenda koji više od 30 godina svjedoči o zajedništvu riječke rock scene u trenucima koji su važni za grad i regiju. Ovog puta to je trenutak u kojem Rijeka nosi titulu Evropske prijestolnice kulture, a naredne godine to će biti i Novi Sad. Na kojem sam sretan i kad sam sa svim sam. Tu neke ljude spaja i daljina, tu kiša pa došla, sve je pomogla. Znaš da je ovaj grad
po kojem govori se ispod glasa. Drugačiji i punk, gdje more ljulja luku i samo vjetar brije. Tu sunce pretvara u sferu